Dobar dan svima. Možda ste iz prijašnjih videa vidjeli kako volimo pomagati. U ovom videu ćemo prikazati jednomjesečne prosječne prihode i troškove u Švedskoj za dvije osobe. Vraćamo se nakon kratkog intra. Sad možemo početi. Eto, da napomenem da smo ovdje već 3,5 godine i da je ovo samo jedan prosječni mjesečni prikaz. Usput ću vam detaljno prikazati kako vodimo financijsko mjesečno izvješće, čime kontroliramo novac i time smanjujemo rizik da ne znamo gdje i kako novac odlazi. Novcem upravljamo oba dvoje, držimo ga zajedno i zajedno se educiramo kako ga bolje kontrolirati. Tu sam si ukratko napisao natuknice kako bi vam što u kraćem roku što detaljnije mogu objasniti sve ovo tu. Pa da vam prikažem na ovom primjeru. U ovu tablicu pišemo sve prihode, odnosno plaću i sve ostale prihode koje smo zaradili u tom mjesecu. Uzet ćemo primjer da smo radili u prvom mjesecu, što znači da bi tada dobili plaću 25.2. i koristili bi tu plaću od 25.2. do 24.3. Znači u prosjeku kroz zadnjih 6 mjeseci smo izračunali da nam je plaća bila oko 34.000 kruna, odnosno 3.200 eura. Renta nam je 4.250 plus internet koji je uključen u rentu, uključena je voda, struja i ostale stvari. Sve zajedno dođe 4.500. To je 428 eura. Hrana nas izađe 6.000 kruna mjesečno otprilike, što bi bilo oko 570 eura. Džeparac mi računamo na način tako da oduzmemo 10% od svih ukupnih prihoda koje imamo. U ovom slučaju to je 3.400 kruna. To podijelimo na dvoje, znači da svaki ima u tom mjesecu 1.700 kruna. Ovo 3.400 je 3.330 eura. Bonovi za mobitel. To dođe 190 kruna. 18,5 eura. Šta je uključeno u bonove? U bonove je uključeno 3 GB prometa za internet, besplatni pozivi i besplatne poruke. To je sasvim dovoljno. Tako da je cijena relativno niska. Osiguranje stana je 152 krune mjesečno ili 15 eura. Donacije su nam oko 1000 kruna, odnosno 95 eura. Gym nas košta ili teretana 600 kruna mjesečno, ali to je sa ugovorom od godinu dana. Inače je puno skuplje ako se plaća od mjeseca do mjeseca. To nas zađe oba dvoje 600 kruna ili 58 eura. Banka oduzima 80 kruna za vođenje kartica ili 7,5 eura. Kredit nam je otprilike 2400 kruna, odnosno 235 eura. Doktor nas izađe oko 500 kruna, to stvarno ovisi kako koji mjesec, neki put se desi više, neki put se desi da je nula,
ali evo, u prosjeku što smo izračunali zadnjih 6 mjeseci je izašlo oko 500 kruna, odnosno 47 eura. Ostalo, to smo stavili neke stvari koje jednostavno ne možemo predvidjeti, neke stvari koje se dese ili kupimo nešto za opremiti po kući. To i dođe u prosjeku oko 1000 kruna ili 95 eura. Ako se pitate zašto pišemo, na primjer, vođenje kartica i ovako male iznose, to je iz razloga zato što na taj način bolje kontroliramo naš novac. I te sitnice su važne ako želite da mi upravljamo novcem, a ne o nama. Sad ćemo ovo izračunati da vidimo koliko nama ostane nakon što se oduzme prihod od troškova. Tu sam prethodno izračunao što izađe 34 tisuće minus 19,872 nosi 14 i 178. Nam otprilike ostane 14.000 kruna, to varira svaki mjesec i s tim novcem možete otplatiti dugove ili kredit ili možete jednostavno ga ulagati, što je po mom mišljenju najbolja solucija jer s time si zapravo i olakšate život u budućnosti. A sad ću vam pokazati onaj drugi dio, a to je ukoliko imate djecu i treba vam javni prijevoz, pa da pogledamo. Da, još prije svega da ne zaboravimo mi ovo spomenuti. Znači, u tom tekućem mjesecu uvijek pišemo i hranu. Znači, otprilike ako smo potrošili 1000 kruna u trgovini, tu pišemo u kojoj trgovini smo potrošili i iznos koji smo potrošili. I tako na kraju mjeseca obračunamo točan iznos koliko smo potrošili na hranu. I isto tako džeparac, ako smo si dozvolimo 10% cjelokupnog prihoda i to podijelimo na dvoje, što znači da svako ima 1700 kruna na raspolaganju. I svaki si samo oduzima ono što je potrošio na sebe. Tu pišemo doktore i lijekove i točno šta smo potrošili, račun i isto tako za ostalo. To bi bilo to ukratko. Sad idemo na onaj zadnji dio. Eto, još i ovo za kraj. Javni prijevoz je 890 kruna po jednoj osobi, odnosno za nas dvoje bi iznosilo 1780 kruna ili 170 eura. Mi kako imamo bicikle, mi to nemamo u našem financijskom izvješću. Vrtić za djecu košta 1200 kruna, odnosno 115 eura, uključuje 3 obroka. Besplatno je zdravstvo za osobe mlađe od 21 godinu. Roditelji za djecu dobivaju 1200 kruna ili 117 eura mjesečno dok ne završi 18 godina. Besplatan je javni prijevoz za školarce ako žive 3 km od škole. I to samo u periodu od ponedjeljka do petka, u vrijeme trajanja škole. I knjige i obroci su besplatni. Za kraj samo da napomenem da jedan od roditelja mora imati osobnu ili po švedski ID kort da bi ispunjavali uvjete za djecu. Isto tako možete ostaviti komentare ispod šta vas zanima, pa ću vam pokušati naći te informacije da vam i to objasnim. I za kraj još da napomenem, jer to sam zaboravio, kao što i svugdje postoji povrat poreza, tako i ovdje. Mi smo ove godine dobili oko 30.000 kruna, već 2 godine za redom, to je oko 2700 eura ako se ne varam. I to vam izađe kao neka 13. plaća i nadam se da vam se svidio video. Vidimo se sljedeći put. Pozdrav!